Dragi moji gledatelji, specijalno osobe nakon 50. godine života, molim vas jako dobro slušajte današnju emisiju jer ću vam govoriti o daleko najvažnijim vitaminima za sprečavanje srčanog udara. I ukoliko usvojite ove bitne informacije, možda bi čak mogli sebi ili nekome drugome spasiti svoj život sa znanjem o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Govorit ćemo što je srčani udar, zašto je toliko opasna bolest, koji su prvi simptomi srčanog udara i čak ćemo govoriti o tome koje su razlike između srčanog i moždanog udara. Što trebate napraviti kada osoba ili vidite nekog da ima određene simptome srčanog udara, naravno napraviti, i govorit ćemo o bitnim vitaminima, preporučenim dnevnim dozama, hrani gdje možete nalaziti i čak ću vam dati super jednostavne načine u specijalnim dodacima prehrani kako možete uzimati i sami sebi uz pomoć prirodnih lijekova i savršenih dodataka prehrani spriječiti sami srčani udar. Srčani udar ili infarkt miokarda jedno je od najsmrtonosnijih stanja današnjice. Nastaje kada krv ne može doći do određenog dijela srčanog mišića, jer je arterija začepljena ugruškom ili masnim naslagama. U tom trenutku svaka sekunda je dragocjena, a prvi znakovi nisu uvijek dramatični, ali tu leži najveća opasnost. Najpoznatiji simptom je jak, pritisnuta bol u prsima, kao da nešto sjedi na prsima ili ne dopušta da udahnete punim plućima. Bol može trajati nekoliko minuta, može se smanjiti pa ponovo pojačati, a i širiti se prema lijevoj ruci, vratu, donjoj čelusti ili leđima. Kod žena simptomi mogu izgledati potpuno drugačije. Osjećaj gušenja, mučnina, bol u trbuhu, vrtoglavica, neobjašnjivi umor i hladan znoj. Upravo zato žene češće zakasne potražiti pomoć jer misle da se radi o probavnim poteškoćama, stresu ili anksioznosti. Razlika između obične anksioznosti i pravog infarkta je u trajanju i intenzitetu. Anksioznost može biti kratkotrajna nelagoda ili probadanje, dok infarkt donosi dubok, stalan i prijeteći pritisak, često praćen panikom te osjećajem da nešto nije u redu, i to je ključno shvatiti kada neki od ovih simptoma primijetite da upravo čim je prije moguće potražite hitnu medicinsku pomoć, jer kod ovih situacija doslovno minute su dragocjene i ono što veliki broj vas možda danas ni ne zna, 50% žena, skoro i muškaraca danas umire od srčanog udara. Dakle, to je broj jedan bolest u svijetu koja uzrokuje naravno umiranje osoba diljem svijeta, što je nevjerojatno bitno za reći. Što treba napraviti odmah kada netko doživi srčani udar? U trenutku kada posumnjate da se događa srčani udar, važno je djelovati odmah. Prva i najvažnija stvar je pozvati hitnu pomoć. Vrijeme je ključno, što se prije otvori blokirana arterija, to je veća šansa da se spaci srčani mišić i izbjegnu trajne posljedice. Za osobu treba posjesti i položiti na mirno mjesto, bez fizičkog napora. Ako je pri svijesti, može sažvakati tabletu aspirina jer on sprečava daljnje stvaranje ugrušaka. Ako je osoba već imala propisane lijekove poput nitroglicerina, treba bi ih uzeti. U slučaju da osoba izgubi svijest i prestane disati, ne smijemo čekati. Potrebno je odmah započeti sa masažom srca i umjetnim disanjem. To je lanac preživljavanja koji traje do dolaska medicinskog tima. Nažalost, veliki broj vas, i kada nažalost netko doživi srčani udar, najčešće već ima rizične faktore od debljine, pretilosti, visokog krvnog tlaka, dijabetesa i drugih situacija dugog niza godina, i rekao sam, ključno je reagirati u kratkom vremenskom periodu jer možete osobi spasiti život i nekakve trajne posljedice. Ajmo govoriti koja je razlika između srčanog i moždanog udara. Ova dva pojma se često miješaju, a iako dijele slične uzroke, posljedice i simptomi su različiti. Srčani udar nastaje kada krvna žila koja hrani srce postane blokirana, a moždani udar kada krv ne može doći do dijela mozga, i zbog ugruška i zbog pucanja krvne žile. Kod srčanog udara simptomi su prvenstveno u prsima i gornjem dijelu tijela, bol, pritisak, otežano disanje. Kod moždanog udara simptomi su nagli i nespecifični. Slabost i utrnutost jedne strane tijela, iskrivljenost lica, gubitak govora, problemi sa vidom ili nagla jaka glavobolja. U ova slučaja ključna riječ je hitnost. Što brže dođete do liječnika, to su veće šanse za oporavak. I što je veliki broj vas pita,
i mene zapravo osobno i diljem interneta, da li su u riziku danas mlade osobe od recimo 20, 30, 40 godina od srčanog i moždanog udara? Odgovor je da, jer srčani i moždani udar danas napada i osobe koje imaju 20 i 30 i 40 godina, a da ne nabrajam ove osobe koje imaju preko 50 godina na više, ove su u ekstremnom riziku. Zato ovi simptomi koje sam nabrajao traže hitnu medicinsku pomoć, nemojte čekati. Koji su najvažniji vitamini za sprečavanje srčanog udara? U prevenciji srčanog udara veliku ulogu igraju vitamini B skupine. Njihovo djelovanje često je podcijenjeno, a zapravo su među najsnažnijim zaštitnicima srca i krvnih žila. Glavni razlog leži u tome što reguliraju razinu homocisteina, aminokiseline, ako je prisutna u visokim koncentracijama, oštećuje stijenke arterija, stvara mikroupale i ubrzava taloženje masnoća. Povišen homocistein povezuje se sa većinom rizika od infarkta, moždanog udara i tromboze. Dakle, to vam je, ajmo tako reći, jedna kemikalija u našem organizmu koga mi imamo u krvnim žilama. I kada je ona u normalnoj razini, ona se razgrađuje i naziva se homocistein. Da bi se taj homocistein razgradio, vama trebaju vitamini B skupine, specijalno neki, što ću malo kasnije reći, malo više tih vitamina, i ovo je specijalno bitno nakon osobe nakon 50. godine života. Jer ako nemate vitamina B dovoljno u organizmu, imate puno veći rizik od razvijenja srčanog i moždanog udara, što želite itekako izbjeći. Preporuka je uzimati kompleks vitamina B u dozi 50 mg 3 puta dnevno, a tu posebnu ulogu igraju vitamin B3 ili niacin, koji igra veliku ulogu u širenju krvnih žila, poboljšava cirkulaciju i snižava kolesterol. Vitamin B6 ili piridoksin, koji je ključan u metabolizmu homocisteina i dodatno štiti živčani sustav. Najbolji oblik su sublingualne tablete, ali i u obliku određenih napitaka, jer omogućuju brzu i potpunu apsorpciju. A jeste me shvatili, moji dragi gledatelji, ako budete jednog dana razmišljali da trebate kupiti nekakve dodatke prehrani vitamina B skupine, tražite sublingualnu formulu, ona forma koja ide pod jezik, ili još bolje ako možete razmutiti određeni prah u samoj vodi i onda imate jedan napitak koji brzo možete popiti, i to su dvije verzije koje su jako, jako brzo razgradive i trebaju za vaše srce i krvne žile. Kada govorimo o prehrani koja čuva zdravlje srca, posebno mjesto zauzimaju vitamini B skupine. Njihova najvažnija uloga je u prevenciji srčanog udara, a prirodni izvori su vrlo raznoliki i obuhvaćaju gotovo sve skupine hrane. Vitamina B1 ili tiamina nalazimo u cjelovitim žitaricama, poput zobi, ječma i integralne riže. Ali u sjemenkama poput suncokreta i mahunarki. Vitamin B2 ili riboflavin prisutan je u mliječnim proizvodima, jajima i zelenom listatom povrću. Dok vitamin B3 ili niacin je bogato zastupljen u piletini, puretini, ribi i kikirikiju. Vitamina B6 imate u recimo bananama, lososu, orašastim plodovima, a vitamina B9 u špinatu, kelju, brokuli i leći. Ono što je zajedničko svim vitaminima B skupine jest da najbolje djeluju kada se unose zajednicom u raznoliku i cjelovitu prehranu. Upravo zato mediteranski način prehrane, bogat ribom, povrćem, cjelovitim žitaricama, marhunarkama i orašastim plodovima, predstavlja uravnoteženi način kako ćemo vašemu tijelu svakodnevno unositi vitamine B skupine. Danas da ste shvatili, moji dragi gledatelji, vama, specijalno osobama nakon 50. godine života, trebaju vitamini B skupine da bi smanjili rizik od samog srčanog udara. A slušajte u čemu je jedan od ogromnih problema što veliki broj vas ne shvaća. Osobe nakon 50. godine života, a onda što ste još stariji, ako imate 60, 70, 80 godina pa nadalje, vama rapidno opada mogućnost apsorpcije minerala, vitamina i nutrijenata u tijelu. Da ovo jednostavnije shvatite, vi kada ste u jednom danu, recimo, pojeli jednu bananu, sa 20 godina vi ste od te banane izvukli minerala i vitamina i ostalih nutrijenata skoro 100%. Jer je vaše tijelo preradilo bananu, izvuklo minerale i vitamine i to je ušlo u tijelo. Što smo stariji, što smo recimo 50 godina pa nadalje, vi recimo te iste banane sa 50 godina ne dobijete ni 50% tih nutrijenata u vašem tijelu. A što ste stariji još više, situacija je još gore. Još imamo jedan ogroman problem. Mi danas jako dobro znamo da je normalna standardna prehrana
većine razvijenih zemalja, tako i Europe, tako i Sjedinjenih recimo država, Australije, je nešto što se naziva visoko prerađena hrana. To je ona hrana koju mi kupujemo danas u dućanima, standardnim dućanima, koja je krcata otrovima sa 0 minerala, 0 vitamina, 0 vlakana, 0 bitnih nutrijenata. I vi kada ovakvu vrstu hrane jedete mjesecima, godinama, neko to radi i desetljećima, morate biti sigurni da ste vjerojatno u velikom riziku da vama nedostaju puno tih minerala i vitamina, danas specijalno govorimo o vitamina B skupine. Zato je ključno za napomenuti osobe nakon 50. godine života, jako bitno bi bilo da redovito radite suplementaciju sa dodacima prehrani, svakodnevno ili zapravo većinu godine, vezano danas govorimo za vitamina B skupine. Jer kao što sam napomenuo, vi vjerojatno već imate sada kroničan nedostatak vitamina B skupine, imate sve one srčane bolesti, specijalno ako imate visoki krvni tlak, dijabetes, pretilost, sjedilački način života, i ako uzimate brdo tih kemijskih sintetskih lijekova, vi ste u jako velikom riziku da dobijete srčani udar. Jer rekao sam danas, 50% osoba umire od srčanog udara. I o tome morate voditi računa. Zdrav život, prirodni lijekovi vam trebaju vam ovi vitamini. I zato ću vam sada preporučiti, ukoliko znate bilo koje kvalitetnog, ili zapravo ne kvalitetnog, nego ekstremno visoko kvalitetnog proizvođača dodataka prehrani koji će vama omogućiti vitamine B skupine svaki dan u formi kapsula, napitaka, recimo sublingualnih formi. Kupite ga, ako znate, redovito ga uzimajte većinu godine i smanjite rizik od nastanka srčanog udara. Ukoliko ste slučajno jedna od tih osoba koje ne znate koji su visoko kvalitetni dodaci prehrani i želite smanjiti rizik od srčanog udara, da znate 100% da svakodnevno uzimate sve minerale, sve vitamine, sve nutrijente, specijalno nakon 50. godine života, ja ću vam toplo preporučiti da dolje ispod video zapisa pogledate i na mome dućanu zdrave hrane kupite specijalne dodatke prehrani koji se nazivaju Power Cocktail Immunogen. Ja ću vam sada pokazati kako to otprilike izgleda. Na mom dućanu zdrave hrane imate jednu ovakvu kuticu koja se naziva Power Cocktail. Tu dobijete jednu malu, dajte mi jednu sekundicu, dobijete jednu malu vrećicu i u ovoj vrećici vam je jedan prah koji možete mutiti u vodi i dnevno kada popijete jednu čašu ovoga Power koktela u ovom prahu, uzeli ste sve minerale, sve vitamine koji su vama potrebni za zaštitu srca i krvnog žila i budete 100% sigurni da onda ste unijeli ono što vama treba. I druga stvar što vam želim preporučiti biti će nešto što se naziva Munogen. Munogen je jedna specijalna vrsta minerala, vitamina, ali i biljnih ekstrakata od specijalnih biljaka u formi kapsula koji je specijalno dizajniran od tvrtke koja se naziva Fitline. Fitline tvrtka je jedna od najboljih tvrtki na svijetu za dodatke prehrani i njih imate kupiti dole na mom dućanu zdrave hrane. Dakle, imate Munogen, imate Power Cocktail. Ovo kada uzimate recimo nekoliko puta godišnje, a to ću vam preporučiti, u intervalima možda 3 puta godišnje uzmete mjesec dana Power Cocktail i mjesec dana Munogen tablete i to ponovite recimo 3 do 4 puta godišnje i onda ste sigurni da vi tijekom godine imate mogućnost da se vaša rizik od srčanog udara zapravo smanji na potpuni minimum. Jeste onda sigurni da su ovo čisti, organski, prirodni supstance u najboljoj mogućoj formi, onda nemate čak toliko ni brige, čak i ako jedete ono super katastrofalnu hranu, jer znate da ćete u jednom danu unijeti sve minerale, sve vitamine. Super, jednostavno razmuti se čaša, popije se dnevno i to bude fenomenalno. Ako znate nekoga drugog koja može pomoći, kupite od nekoga drugoga. Ovo su moje tople preporuke za sve vas i da još je bitna napomena, sve ove dodatke prehrani naravno šaljemo u cijeli svijet. Tko sad kupi Munogen i recimo Power Cocktail, šaljemo za par dana, dolazi u bilo koji kraj naravno svijeta. I za kraj emisije vam želim pročitati jedan dio iz same Biblije. Danas ćemo govoriti o Evanđelju Mateju 23/4. Možemo reći da je u Bibliji napisano: kada je sjedio na Maslinskoj gori, pristupiše mu učenici njegovi zasebno te mu rekoše: kaži nam kada će to biti i koji je znak tvoga dolaska i svršetka svijeta. Pazite da vas tko ne zavede, odgovori im Isus, jer će mnogi doći pod mojim imenom i reći će: ja sam Mesija, i mnoge će zavesti. Čućete ratove i glasine o ratovima, gledajte da se ne uznemirujete, jer to se mora dogoditi, ali nije još svršetak. Dići će se narodi protiv naroda i kraljevstvo protiv kraljevstva. Biće gladi i potresa.
u zemljama raznim. To je tek početak strašnih bolova. Ove riječi, iako su izgovorene prije 2000, zvuče gotovo proročki i u našem vremenu. Ratovi, nemiri, bolesti i neizvjesnost dio su svakodnevnog života. Ali Isusova poruka nije bila poruka straha, bila je poruka opomene i nade. On nas poziva na to da ne budemo zavedeni, da ne dopustimo da nas vanjski događaje potpuno uzdrmaju, nego da ostanemo čvrsti u vjeri i mirni u srcu. Kao što naše tijelo treba pravilnu prehranu, vitamine i njegu, tako i naša duša treba duhovnu hranu. Riječ Božju, molitvu i unutarnji mir. Srce koje je opterećeno brigom, tugom i nemirom jednako je ranjivo kao i srce koje je izloženo lošoj hrani, prehrani i stresu. Kada brinemo oba ova aspekta, tjelesnom i duhovnom, tek tada postižemo cjelovitost. Briga za zdravlje srca nije samo pitanje kolesterola i visokog krvnog tlaka, već je pitanje kakav mir njegujemo u svojoj nutrini. Ako srce kuca u miru, vjeri i zahvalnosti, ono je snažnije i otpornije na vanjske udarce. Upravo zato, osim što se hranimo zdravom hranom i njegujemo tijelo, trebamo tražiti unutrašnju ravnotežu i uvijek je taj balans unutarnjeg duha, mira sa zdravim načinom života daleko najbolja situacija da budete zdravi. Moji dragi gledatelji, jeste išta shvatili moje današnje emisije, se toplo nadam. Ja vam ovo radim 7 godina za redom i vama stvarno pokušavam redovito, praktično svaki dan dati ove najbitnije informacije. Nam to nitko neće dati osim mene. I kad pogledate sa cijeli internet, ne postoji niti jedna osoba koja je stavila 10.000 video zapisa o nutricionizmu i prirodnih lijekova kao ja. Ja se stvarno borim za vas jer svoje znanje ovih 26 godina želim prenijeti svima vama i želim pomoći svima vama. Tako i govorimo danas. Vitamini B skupine su ključni za sprečavanje nastanka rizika od srčanog udara i drugih bolesti srca i krvnih žila i uistinu ih trebate uzimati. A svi vi koji slučajno trebate moju pomoć, da vam ja pomognem liječiti vaše bolesti na potpuno prirodan i siguran način sa mojim programima nutricionizma i prirodnih lijekova, nazovite Mario Lab Centar na brojeve telefona +385 98 91 79200. Imate dvije načine pomoći kako vam ja mogu naravno riješiti probleme. Biti će da dođete u moju ordinaciju ili da zatražite telefonske konsultacije bez dolaska u ordinaciju. Na ovaj način najčešće radimo sa pacijentima iz cijelog svijeta. Ja ću se osobno potruditi da vi dobijete moj program i nutricionizma i prirodnih lijekova, čak ću vam poslati prirodne lijekove direktno na vašu adresu, da onda sve znate kako se sprečava, bilo koja bolest prirodnim i sigurnim putem, bez korištenja kemijskih sintetskih lijekova, što je zdrav način života, prirodno, sigurno i eto sa mojim zajem. Ako se slučajno trebate, nazovite i moji dragi gledatelji, hvala što me pratite. Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj, mi se vidimo drugi puta. Lijepi pozdrav!